u Cibali, u toj slačionici, je li bio neki klub kojeg ste najviše željeli pobijediti? Je li to bio Osijek ili ipak bio Hajduk, Dinamo, Rijeka? Dobro, Hajduk i Dinamo su uvijek jel, utakmice koje, koje ajmo reći, svi u to vrijeme čekaju. Međutim, meni je uvijek najposebnija utakmica bila s Osijekom. Mm. Ja nisam rođeni u Vinkovića, ja, ni ja, oni to vjerojatno malo i još drugačije doživljavaju, još više. Međutim, kroz te periode u Cibali sam doživio šta je to. Stvarno, to je jedna posebna utakmica. Na stranu i Dinamo i Hajduk, ali s Osijekom je uvijek bilo nešto posebno i njih pobijediti, ono, to je bilo fešta. Da sam pobijedio Osijeka, sve je ostalo lako. Da kad ispadneš iz lige, joj, šta si ispadio, bolje da nisi pobijedio Osijek, bolje da su ligi. Tako da bude i tako. A, da, kroz znači, ja, tako da. Tako ne, Osijek je definitivno meni, evo, ja moram meni priznati, bio nekako puno bolja atmosfera na Brijanija i